znači sve vam je jasno. 2 plus 1 pročitaš i samo kažeš rezultat. Pet, devet, sedam, osam, jedan, dva, devet, sedam, sedam, deset, nula, osam. Odlični ste. Danas ste bili vrlo brzi i vježbajte svaki dan. A nas zanima nešto drugo. Zuzi je pronašla 5 prijateljica i 4 prijatelja. Pitanje je, koliko djece svakoga dana sudjeluje u toj igri? Još jednom, 5 prijateljica i 4 prijatelja. Koliko djece svakoga dana sudjeluje u toj igri? Tko je pronašao prijatelje? Zuzi. Kojom računskom radnjom bismo to mogli riješiti? Zbrajanjem. 5 prijatelja. A vi sad već zbrajate. Plus 5 prijateljica. Bravo, djeco, 5 prijateljica. Plus 4 prijatelja. Je li Zuzi pronašla više prijatelja ili prijateljica? Prijateljica. 5 plus 4 je 9. Odlično ste vi to izračunali, ali poslušajte zadatak još jedanput. Zuzi je pronašla 5 prijateljica i 4 prijatelja. Koliko djece svakoga dana sudjeluje u toj igri? Tko još sudjeluje osim ovih 5 prijateljica i 4 prijatelja? Pa i Zuzi. Znači, nismo dobro zapisali. Koji broj ću još dopisati, odnosno pribrojiti? Broj 1. Koga predstavlja taj broj 1? Našu Zuzi. I sad zbrajamo redom. 5 plus 4 plus 1 jednako je. 5 plus 4 je 9 i plus 1 10. Odlično. Znači svaki dan u toj igri sudjeluje 10 djece. A poslušajmo sljedeći zadatak. Netko je pozvao 3 djevojčice. Igru su napustile 3 djevojčice, 3 sestre. Koliko je djece ostalo? To nas zanima. I zanima nas ima li sada više djevojčica ili dječaka. Otišle su 3 djevojčice. Kojom računskom radnjom ćemo izračunati i saznati koliko je djece ostalo? Oduzimanjem. Od kojeg broja ćemo oduzimati? Od ukupnog broja djece u igri. Pa pišemo 10. Koji znak ću zapisati? Minus. Koliko je djevojčica otišlo? 3. Odlično. I pročitajmo račun. 10 minus 3 jednako je 7. Koliko je djece ostalo u igri? 7. 10 minus 3 jednako je 7. Ima li sada više dječaka ili djevojčica? Pa pogledajmo ovaj prethodni zadatak. Bilo je 5 djevojčica i 4 dječaka. Usporedimo brojeve. 5 i 4. Kojim znakovima uspoređujemo brojeve? Matematičkim znakovima veći je, manji je, jednak je. Pa koji biste vi znak ovdje napisali? Veći je. To znači da je bilo više djevojčica nego dječaka.
Koliko je djevojčica otišlo? 5. Kako to možemo zapisati? 5 minus koliko je otišlo djevojčica? 3 jednako je. To jako dobro znate. 5 minus 3 jednako je 2. Je li otišao koji dječak? Nije. Pa koliko ih je ostalo? 4. A koliko je djevojčica ostalo? 2 prijateljice i još naša Zuzi. 2 plus 1 jednako je. 2 plus 1 jednako je 3. I sad usporedimo koliko je djevojčica ostalo. 3 a dječaka još uvijek 4 Koji znak ćemo napisati? Manji je. Pa pročitajmo. 3 je manji od 4 ili broj 3 manji je od broja 4.